Utakmica sezone, ili barem njena dosadašnjeg tijeka, tako je najavljena i takva je bila za obje momčadi. Samo što je Cibona to očito shvatila daleko ozbiljnije od Zadra, koji je u prvih 5 minuta hrvatskog derbija 15. kola ABA lige nije se doslovno pojavio na parketu Draženova doma, pa su Vukovi poveli 12-0 dočekali zadarski koš tek nakon 4 minute i 20 sekundi, te produžili do 17-2 i time zapravo zaključili cijelu priču. Naravno, trebala je momčad Ivana Velića ostati ozbiljna što su domaći igrači napravili, te je stoga preokret bio tek, recimo, misaona imenica za Zadar. Tako je Cibona pred ugodno popunjenim tribinama na koje se smjestilo gotovo 2000 navijača, došla je nešto i pripadnika Tornada, gotovo pa sigurno osigurala ostanak u regionalnom društvu. S petom pobjedom, dvije više od posljednje Mege i 2-0 protiv Zadra do kraja, ne bi trebalo biti problema za Cibose, moralo bi se zaista dogoditi čudo ili nekoliko njih da Cibona osnovni dio ABA lige zaključi na jednom od posljednja dva mjesta. Pa sjajno, praktički od prve minute ovo bila jednosmjerna ulica, stvarno veliko zalaganje, pametna igra, agresivna u napadu baš onako pametna, baš onako kako smo se dogovorili, jednostavno na kraju mislim da rezultat govori sve za sebe, bez obzira na određene probleme. Zdravstvene koje imamo, izvukli smo ono najbolje i 30 razlike. Prekinut niz, to je najvažnije, jel? Pa je, bilo je nezgodno. Znali smo šta nam znači ova utakmica, isto tako smo bili svjesni i ako ne završi ovako da će se igrati košarka i poslije ovog dana. Tako da spremili smo se jako dobro, odigrali jednu sjajnu utakmicu i niko sretnije od nas. Slijedi Zvezda, jel? Slijedi nam prvo Split preko sutra, pa Osijek u srijedu, pa onda Zvezda sljedeći vikend. To je jedna od najlakših utakmica. Idemo u Euroligašu, idemo ovdje gdje smo. Martin Junaković, naš reprezentativac. A ne možemo baš biti zadovoljni kad govorimo o Zadru, kad vidimo ovaj semafor, jel? A ne možemo već. Šta reći, 30 razlike. Mislim da nije baš puno ni realno, ali Cibona se dobro otvorila, onda kasnije sve je bilo teže više se vraćati, uvijek neki zaostatak, ovo ono, na kraju sastavio i par trica, ode na 20 i onda više je teško igrati. Malo toplo, malo hladno u zadnje vrijeme, ali nekako ste počeli loviti ritam, recimo to tako, ne bi čovjek rekao da će baš biti ovakva utakmica, bez ovo što je ovo klasik. Pa ne bi, ali ima činjenica, smo fali nam dva igrača tu i mislim, Cibona ima svojih problema. Ali jednostavno ne znam, danas smo ušli u tu utakmicu malo osjećali smo se dobro, da, radili smo dobro, jednostavno ne znam, otvorilo se sve, ušlo naopako u napadu, imali smo otvorene šute i ni jedan ne uđe, s druge strane uđe svaki i to onda više teško je to vraćati, ne more to 20 razlike u domaći teren Cibona ima, ne možete to više vratiti. Kad govorimo o ABA ligi, da budemo predsjedni, slijedi i Gokeja doma, prilika za popravi dojem. Pa je, sigurno, mi idemo na pobjedu svaku utakmicu, nama je to jako bitno za šta mirniji ostanak i to idemo na pobjedu. I za kraj, Šibenka, jeli, Cibona, reprezentacija, sad Zadar, kako diše grad košarke? Pa vrhunski, mislim, evo vidite, ima puno naših navijača, bili su u Osijeku, svaka im čast. Jesi ti zadovoljan svoj karijer? Je, dobro. Pratimo te, hvala.